vidjelica Gizela Kardija, dobila je 3. veljače 2023. godine novu poruku od Gospe, koja glasi: Papa nije u stanju vladati crkvom. Pa poslušajmo. Draga djeco, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu u svom srcu. Dragi moji, ostanite blizu sakramenata. Djeco, slijedite evanđelje i slijedite put svetosti. Isus je s vama kada ga zazivate svojim srcem, djeco moja. Uklonite nedostatke iz svojih života sa svim grijesima koje počinite, jer to nije put koji vodi do Boga. Želim vas podsjetiti da nije Božja volja da se gurate da budete prvi ili da vas cijene, ali budite ponizni i maleni. Samo tako ćete ući u kraljevsko nebesko. Dječice, molim vas, molite za Bliski istok, za Italiju i za Francusku. Molite za svoju braću, jer čovječanstvo ide prema ponoru. Otvorite svoja srca djelovanju Duha Svetoga. Djecu, počeo je progon za vas. Borit ćete se sa svojom braćom. Petar, on ne može upravljati lađom crkve, jer ga grijeh okružuje posuda, zajedno sa zločom. Sada te blagosilja u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Milosti koje će danas sići na vas bit će vrlo brojne, posvjedočite im. Također, blagosiljam sve svete predmete koje nosite.